Dame i gospodo, poštovani kolege novinari, dopustite da započnemo s ovom konferencijom za novinare, koju smo, kao što znate, upriličili povodom koncerta Marka Perkovića Thompsona, koji će biti održan za Dan branitelja grada Zagreba 30. svibnja u 21 sat na trgu Bana Josipa Jelačića. Kao što vam je poznato, mi smo taj koncert najavili još prije godinu dana, sredinom lipnja. Nismo se pokolebali u našoj odluci i o našoj namjeri da ponovimo koncert koji je bio i prošle godine. I bez obzira na sve kontroverze, kao što vidite, taj će koncert biti održan u subotu u isto vrijeme kao i lanjske godine, samo ove godine nadamo se bez kiše. Ja na ovoj konferenciji za novinare moram na početku pozdraviti predsjednika Zbora braniteljskih udruga iz Domovinskog rata grada Zagreba, gospodina Ratka Dragovića Kleka, i gospodina Zdravka Barišića, menadžera gospodina Marka Perkovića Thompsona, a također pozdravljam i ovdje nazočnog gospodina Miodraga Demu, voditelja odjela za branitelje pri Gradskom uredu za zdravstvo, rad, socijalnu zaštitu i branitelje. Na samom početku dopustite da dam riječ gospodinu Ratku Dragoviću Kleku, predsjedniku Zbora braniteljskih udruga grada Zagreba. Jedan dana započeli smo s trećim obilježavanjem Dana branitelja grada Zagreba 30. svibnja 2009. godine. Do danas smo održali 9 događanja, danas najavljujemo i 16 događaja od ukupno 20 povodom Dana branitelja grada Zagreba, a to je najuspješniji i najposjećeniji događaj prošle godine i to veličanstveni koncert na trgu Bana Josipa Jelačića sa našim velikim prijateljem Markom Perkovićem Thompsonom. Prošle godine najavili smo da želimo koncerte u kojem će se pjesmama pobuditi osjećaj prema domovini. Marko je na prošlogodišnjem koncertu ispunio sve te osjećaje prema domovini, promišljanjima hrvatskih branitelja, njegujući najveće vrijednosti obitelji i društva, nošenjem ljubavlju u zajedništvu do zadovoljenja životnih potreba, podizanjem budućih naraštaja, jer to je smisao svih žrtvovanja za vrijeme Domovinskog rata. Vjerujemo da će Marko svojim pjesmama i ove godine prodrijeti do svakog branitelja, svakog građana na trgu koji voli našu domovinu, kako bi ih pozvao na zajedništvo kroz pjesmu iskrene poruke koje se temelje na vjeri prema obitelji, Bogu i domovini. U miru pjesmom sačuvati istinu o Domovinskom ratu. Prošlogodišnji koncert bio je humanitarnog karaktera, pomoću kojeg je udruga Transplant u akciji Darujmo život prikupila značajna sredstva za srčane mehaničke crkve za klinički bolnički centar Rebro. Ovogodišnji koncert bit će isto tako humanitarnog karaktera i bit će posvećen za izgradnju crkve hrvatskih mučenika na Udbini. Ona je mjesto u kojem će biti skupljena sva građa. Biće sjećanje na sve poginule branitelje i sva stradanja kako u Domovinskom ratu, tako i kroz cijelu hrvatsku povijest. U muzeju će biti predmeti koji će prikazivati stradanje kao i popisi poginulih branitelja. U biblioteci će biti prikupljene knjige o osobama, akcijama i doživljaju branitelja. U zid sjećanja će biti ugrađeno 140 kamena sa masovnih grobnica iz Domovinskog rata. Dakle, bit će spomen na sve one koji su i ljubavi prema Bogu, obitelji i domovine položili život i doživjeli progonstvo. Kako bismo ostvarili dostojanstveno održavanje koncerta, moramo napomenuti obavezu poštivanja, isticanja i nošenja simbola i oznaka koje su službene oznake naše domovine, te obilježja Hrvatske vojske, grada Zagreba. I sve ostale smatrat ćemo neprimjerenim činom prema braniteljima, prema Marku i prema državi za koju smo se borili. Smatramo da je nepotrebno isticati štetu koju mogu nanijeti braniteljima, Domovinskom ratu i Republike Hrvatske u cjelini. Zbor, kao i dosad, ponosno će isticati obilježje pobjedničke vojske iz Domovinskog rata, koja je ostvarila višestoljetni san o demokraciji i neovisnoj državi Hrvatskoj. Sve ostalo je nepoznavanje naše najnovije povijesti te njezino nepoštivanje. Dan branitelja grada Zagreba treba u svim svojim sadržajima odraziti poštovanje upravo prema hrvatskim braniteljima za dio onoga što su osobno uložili u današnjicu, a nadamo se i u budućnost i boljitak moderne Hrvatske. Ovogodišnji koncert će prenositi sa svojim partnerima Zagrebačka televizija Z1.
Pozivamo sve branitelje i prijatelje branitelja te sve Zagrepčane da dostojanstveno obilježimo 30. svibanj, Dan branitelja grada Zagreba, koncertom na glavnom trgu glavnog grada svih Hrvata. Spomenuti da će ovaj koncert biti što se tiče scenskog uređenja same bine, kad se tiče efekata i ostalo puno bolji nego lani i sigurno će biti jedan spektakl dosta neviđeni na trgu Bana Jelačića. Mislim da je važno pripomenuti, prijatelji iz Zbora branitelja na čelu sa gospodinom Demom će vam ako treba pojasniti. Ovo medijski što se, a gdje se god Thompson kreće, medijska prašina se diže vrlo često bez razloga i bez potrebe, pa tako i u ovom koncertu. Dakle, Marko Perković Thompson je branitelj, najpopularniji hrvatski pjevač, odazvao se prošlu godinu pozivu Zbora branitelja grada Zagreba da uveliča Dan branitelja 30. svibnja svojim koncertom. Na njihov poziv upućen još prošle godine odazivamo se i ove godine bez ikakvog politikanstva, ono što se iz pojedinih medija želi nametnuti. Dakle, 30. svibanj je već tradicionalni Dan branitelja u gradu Zagrebu, a sticajem okolnosti i igrom slučaja u to se uklopio drugi izborni krug i ne želimo dovoditi u bilo kakvu svezu to. Drugo važno pripomenuti za medije, ako ćete prenijeti, je i to, kao i prošle godine, Thompson sa svojim bendom je poklanja koncert braniteljima i gradu Zagrebu, a troškove normalno koji prate koncert, kad se tiče opreme i ostalo, financiraju branitelji, nekoliko branitelja, poduzetnika, dakle ono što se pokušava imputirati i gradu ili bilo kome drugome, ni zato nema elemenata i to su insinuacije. Ja želim pozvati i Zagrepčane i branitelje iz cijele Hrvatske da dođu, jer mislim da ćemo prirediti jedan prekrasan spektakl, jedan lijepi događaj i kao na svim Thompsonovim koncertima da će svi koji dođu ugodno i lijepo osjećati se na ovom koncertu, gledajući koncert, pjevajući Thompsonove pjesme koje su toliko zaživjele u hrvatskom narodu i sigurno niko neće požaliti što dođe na taj koncert. Ponavljam još jednom, on će biti, kad se tiče scenografije, scenske opreme, puno bolji i opremljeniji nego prošle.